svi zajedno snježnu kraljicu Janicu Kostelić. Ukupna pobjednica svjetskog kupa je Janica Kostelić sa 1570 bodova. Bravo Jano, još jedan veliki rezultat, ne može se ništa zamjeriti nikome iz hrvatske reprezentacije. Ivica je apsolutno dao sve od sebe na ovom završnom nastupu. Karen Pucer je sa 1100 bodova na drugom mjestu, samo su malo pomiješale redoslijed i ponovo se ista trojka vraća na vrh. Jedna, odnosno dvije tehničarke, ipak prije svega tehničarke, Janica Kostelić i Anja Persson, i jedna djevojka koja je sjajna i u brzim disciplinama, Karen Pucer, ali jednako tako dobre su i Janica i Anja Persson. Ovo je vrh svjetskog skijaškog kupa i drugi put u svojoj karijeri Janica Kostelić, djevojka, 21-godišnjakinja iz Zagreba, iz Hrvatske, staje na sam vrh i uzima u svoje ruke veliki kristalni globus. Evo i najsvečanijeg trenutka. Jučer kosa na glavi Vedranu Pavleku, koji je gledao kako se Janica igra s malim globusom. Rekla mi je, ne znam s kojom ću rukom podići, na ljevoj me boli palac, na desnoj ruci me boli rame, a onaj veliki je puno teži od ovog malog, ipak podigla ga je desnom rukom. I hrvatska himna u Hapilu. Još jednom čestitke obitelji Kostelić, tu je negdje i samozatajni Ante Kostelić, evo, podijelila je ovaj svoj veliki kristalni globus i sa Karen Pucer i sa Anjom Persson, dobila je i odličje, a ovdje će se nastaviti hrvatska fešta danas u Hapilu. Poštovani gledatelji, ovime za sada se opraštamo od vas, odjavljujemo se, još jedna sjajna skijaška sezona je za nama na ekranima Nove TV, a za nekoliko trenutaka, vjerujem, kada sve bude ipak mirnije, javit ćemo se i sa završnim komentarima Ivice, Janice, Ante. Tu je predsjednik Hrvatskog skijaškog saveza, gospodin Srećko Ferenčak, tu je naravno i direktor reprezentacije Vedran Pavlek, i njih ćete nešto kasnije čuti u našem programu. Za sada toliko, srdačan pozdrav iz Hakela.